U Hercegovini je trenutačno oko 300 hektara zemlje sa zasadima masline. Maslinarstvo je u tom dijelu naše zemlje u ekspanziji. Do polovine ove godine ekstra djevičansko maslinovo ulje Hercegovine moglo bi dobiti zaštitu oznake izvornosti. Naime, Hercegovačka udruga uljara i maslinara je početkom prosinca prošle godine predala Agenciji za sigurnost hrane u BiH cjelovit elaborat, odnosno specifikaciju proizvoda. Manifestacija Dani maslina i maslinovog ulja u organizaciji Federalnog agromediteranskog zavoda Mostar već 13 godina imala je utjecaj na razvoj maslinarstva i uljarstva u Hercegovini. Ljudi su prepoznali prije svega važnost maslinovog ulja u ishrani ljudi kao jedna namirnica koja je preporučena i od strane Svjetske zdravstvene organizacije, odnosno Ujedinjenih nacija. Što se tiče razvoja maslinarstva, mi smo trenutno negdje oko 105 tisuća stabala, oko 400 hektara. Naravno, to su procjene. Planirano je ove godine završiti i brendiranje maslinovog ulja Hercegovine, a ime brenda odabrano je još prošle godine i nosit će naziv Zlatne kapi Hercegovine. Sa oznakom izvornosti, sa dobivanjem brenda Zlatne kapi Hercegovine, mislimo da ćemo na tržištu još više promovirati naše maslinovo ulje, ekstra djevičansko maslinovo ulje i da će na neki način i cijena porasti, a samim tim i dohodak naših proizvođača maslina, odnosno maslinovog ulja. Ovo sabrendiranje, to je sigurno dobro za ko hoće izvoziti maslinovo ulje, ovi veći proizvođači, njima će to sigurno dobro doći sutra ako budu ove kušaonice, kad gosti budu dolazili, kad vidi neku etiketu sa tim brendom i šta ja znam, to će u svakom slučaju dobro doći. Nažalost, vrlo malo hercegovačkog maslinovog ulja se izvozi. Za sada se više pozornosti posvećuje domaćem tržištu, ponajprije kada je riječ o nakani podizanja novih maslinika, ali i educiranja ljudi o koristi konzumiranja maslinova ulja. Tek nakon što se taj segment zadovolji, intenzivnije će se raditi na osvajanju inozemnih tržišta. Mi trošimo, evo i taj podatak da imate, negdje 0,25 litara po stanovniku u Bosni i Hercegovini, to je jako malo. A dakle, evo, primjer je Republika Hrvatska koja troši otprilike iznad 2 litra. Samo da stignemo Republiku Hrvatsku, trebamo 4 puta više nasada. Dakle, sve vam je jasno šta treba raditi. Još uvijek se ispituje koje su najbolje sorte masline za uzgoj u Hercegovini. Trenutno su zastupljene najviše oblica koja ima alternativnu rodnost, taj problem, i to se sada rješava na način da se uključuju italijanske sorte, Pedolino, Lečino i do veliki broj iz hrvatskih sorti kao što je Istarska bjelica, Buža, Levantinka. Tek sada se uvode i španske sorte. Plan je da startamo i sa grčkim sortama i da vidimo kako se ponašaju i turske sorte i normalne i ostale. 3.500 maslina posadile su još 2012. godine i časne sestre Franjevke u Potocima. U savjete Federalnog agromediteranskog zavoda, agronoma i stručnjaka zadovoljne su napretkom, a nove radne snage poručuju uvijek im treba. Što se tiče samog maslinika, posla imate kroz cijelu godinu, budući da je velik nasad, tako da uvijek ima ili je berba, nama berba traje skoro 2 mjeseca, tako da onda i za berbima zaštita, pa košenje, to su sve neki poslovi koji se vežu jedan za drugim. Tako da posla ima, evo, malo radim ja, malo ljudi pomognu. Imamo ove godine, smo organizirali prvi put i Dani berbe maslina, tako da su nam dolazile i škole, volonteri, obitelji, pomoći i tako. Za prepoznati pravo maslinovo ulje najbolje je poslušati savjet maslinara. Znači ovo je voćno, ono, ti sve nešto kao vidi, posjeća me kad ja to svoje neko iskustvo. Kad ti to pravi, ovo vidi, nešto osjećam, neki miris kao koji sam u prirodi, ono kao trave, kao neke biljke koje je lijepo. Međutim, ova ulja koja kupiš tu, ona su tupa, ja bi to tako rekao, ništa, ona su sva ista po meni. Sad zašto je to, ja to ne znam. Već 5 godina na danima maslinovih ulja ispituju se i njegova ljekovita svojstva, propisana uredbom Europske komisije iz 2012. godine. Prošle godine od 164 uzorka, njih 99 je zadovoljilo uvjete Europske komisije. Kvalitetno maslinovo ulje iz Hercegovine danas služi, osim za prehranu, i za kozmetičke svrhe.